Poštovani gledatelji, evo nas natrag u studiju. Konsenzus, moj gost, gospodin Andro Krstulović Opara, saborski zastupnik HDZ-a i predsjednik saborskog odbora za vanjsku politiku. Gospodine Opara, vi ste poznati po pristojnosti, najblaže rečeno. Međutim, elementarna pristojnost više ne živi u našoj sredini, u našoj politici. Verbalno nasilje, vrijeđanje, degutantni, vrlo degutantni izrazi, nepoštivanje ne samo političkih suparnika, nego i novinara, što mene osobno jako, jako vrijeđa. Kako se boriti protiv toga? Ustrajno pristojnošću svojim primjerima. Otrpiti udarce i uvrede i nastaviti otrest problem od sebe i nastaviti onako kako su te otac i mater naučili. Mislite da je to jedini način? Jedini način. Ignor? Nije ignor. Odgovorit kad dođe vrijeme. Ali zašto pristojno, nam se? Ali pristojno i suzdržano. Pa sjetite se onih brutalnih optužbi Keruma na moj račun u kampanji. Ma ima puno toga nekorektnog u našoj politici. Ali ono je bilo stvarno, ali ovo je stvarno bilo gadno. Pa onda, i Voševićevih pozivanja na moje uhićenje zbog mog pustošenja po Marijanu. Ljudi su aplaudirali tome njime, to je bilo zabavno. A što je uzrok tome? Zbog toga jer imamo populističku većinu u javnosti kojoj i dio medija podilazi i servira takve sočne priče. Ali gdje smo se izgubili na izgubili tom putu odgoja? Izgubili smo se... Ajmo ovako, veliki broj naših sugrađana su pristojni, mirni, uredni građani poput nas. Manjina koja je bučna, koja je sebi priskrbila pravo nama ulaziti u našu intimu doma kroz televizijske ekrane i putem mreža, je iskoristila prigodu opće pauperizacije društva, opće estradizacije društva i kratkoročno iskoristila tu šansu. Vjerujem da to vrijeme polako prolazi i da ćemo se vratiti meritumu i uvažavanju drugog sugovornika i vratiti se onoj Volterovoj koji je kazao da će se boriti se do zadnje kapi krvi da bi ti mogao kazati ono što hoćeš, makar se ne slažem s tobom niti s jednom jedinom riječju. To je načelo koje smo izgubili po putu, a koje smo se morali vratiti. Siguran sam da ćemo se tome vratiti. Jer u konačnici će ljudi shvatiti da su rezultati i nečija suzdržanost puno vrednije od nekog bukača koji je aktivan na društvenim mrežama i udara u bubnjeve, biva simpatičan za to jer larma. Sjetite se tih prolaznih tipova koji su prošli kroz naše prostore kao meteori i nestali. Puno se mi toga sjećamo. Gospodine Krstulović Opara, što najviše zamjerate sadašnjoj splitskoj vlasti? Trebalo bi dugo vremena. Pa zapravo nepoštivanje onih drugih. A oni su uveli sistem rada mi ili oni. Podjele, nepovjerenja. Hoće vam neko reći da je i HDZ to radio? Ja sam se trudio tako to ne raditi. Ustalo na svom početku mandata ja sam pozvao i pametno i MOST da mi se pridruže da stvorimo većinu na korist grada. Oni su to odbili. Zašto onda sam su bio odbili? Zbog toga jer nije bilo interesu napraviti nešto dobro u gradu, nego se dokopati vlasti koje nisu htjeli dijeliti sa mnom koji nije to ponudio. Onda sam bio prisiljen na trećoj sjednici gradskog vijeća pristati na meni nimalo ugodnu suradnju sa Kerumovim vijećnicima. Ne sa njime, nego s njegovim vijećnicima. U konačnici on nije niti dolazio na sjednicu. Nama su proračuni prolazili bez njegove nazočnosti. Evo, sad su došli u apsolutnu vlast i što su napravili? Podijelili grad. Dodatno podijelili grad. Mislite da grad nikad nije bio ovako podijeljen? Ne, nikada nije bio podijeljen. Je li HDZ podijeljen? Ne poznam dobru situaciju u HDZ-u da bi ja rekao da je HDZ podijeljen, ali vidim da je jednoglasno na gradskom vijeću Tomislav Šuta krenuo u kandidaturu. On ima potporu velikog broja članstva. Uostalom, jesenski, ovi izbori koje smo imali parlamentarni su pokazali snagu HDZ-a u Splitu.
Da je postojala i kakva podjela, mi ne bismo pobjedili. A pobjedili smo. Vjerojatno, znate za priče da su neki priželjkivali da se vi ponovno kandidirate za gradonačelnika? Sa mnom niko o tome nije razgovarao, niti bih ja pristao na to, jer sam ja svoju dionicu za sada završio i ne kanim se s time baviti. Uostalom imamo Tomu Šutu koji će to odlično raditi. Skupio je mladu, energičnu ekipu sa vizijama za sljedećih 8 godina i sa vrlo snažnim argumentima da on bude izabran. On će biti osoba koja je sasvim uključiva. Uostalo vidite ga. On je miran, nekonfliktan, pristojan. Čovjek, mislite da je vrijeme za mlađe? Pa on je čovjek u najboljim godinama. Ne, ja se ne predajem. Nisam ja star. Nije moja generacija stara. Ali mladi ljudi poput njega koji su se dokazali, sasvim sigurno imaju potrebu dobiti šansu. Ljudi koji su se dokazali, koji nisu aktivisti, koji nisu ležali po podu ili bavili se fejsom, koji su nahranili svoju obitelj, postigli ozbiljne cilje u svome dosadašnjem poslu. Taj čovjek je bio moj bliski suradnik i pokazao se, možda ne znate činjenicu, da je čovjek kojega sam iznimno cijenio, veliki Dejan Kružić, nedavno preminuo, bio predsjednik mog financijskog gospodarskog tima kojeg sam ja oformio na samom početku COVID krize, kada smo pronašli načina da grad pomogne u visinu od 290 milijuna kuna, to je ogromni novac, svim onim čimbenicima, gospodarskim čimbenicima, obrtnicima, sa svojim mjerama da im ne naplatimo najamnine, prostore, da pomognemo sa novčano za onima koji su ostali bez prihoda, da platimo promet, da oslobodimo djecu i roditelje plaćanja vrtića. A svi su oni radili. Sve to koštalo grad 290 milijuna. Da bi ja mogao napraviti taj financijski obrat, skupio sam vrhunske stručnjake, financijske stručnjake, na čelu sa Dejanom Kružićem. Tu je bio profesor Pervan sa fakulteta. Tu su bili poslovni ljudi poput gospodina Kušena, koji je direktor AD Plastika, gospodina Radovića. Došena. Iz Manasa. Došena. Došena. Što sam rekao Kušena, pogriješio sam. Gospodina Radovića, gospodina Mate Zeljka i tu je bio i Tomo Šuta. To su ljudi koji su znali upravljati financijama. Posljedica toga, grad je tu godinu fiskalno završio u pozitivi. Par mjeseci nakon toga sam predao vlast gospodinu Puljku sa 53 milijuna plusa. Jeste li razočaran? Jeste li tužni? Nimalo razočaran, ali hoću reći, mi smo upravljali financijama u teškim trenucima financijske i gospodarske krize u svijetu. Ko je to odradio? Stručnjaci, među kojima i Tomo Šuta, kojega je Dejan Kružić uvažavao kao svog bliskog suradnika. Tom čovjeku koji znaju raditi svoj posao, trebamo dati prigodu i šansu da upravljaju financijama našeg grada, koje je ova sadašnja vlast nekontrolirano počela gomilati kredite. O tome će ipak odlučiti građani, nećemo ni vi ni ja. Ja sugeriram građanima da pogledaju rezultate. Kultura u Splitu, HNK. Nema, umrla. Totalno umrla? Potpuno umrla. Ili je klinički samo mrtva? A ne znam. Troše se ogromni novci na paradiranje 100 godina s mojih godina. Ali se recimo zaboravi 500 godina Marulića ove godine. Sad se nešto počelo oko Marulića ove zadnje 2 mjeseca. Ma, možda, zbog toga jer je to jedan od mojih prijedloga koje sam dao komisiji, zbog čega sam dao ostavku, koja je odbijen. I vi znate da je sljedeće godine 1100 godina Hrvatsko kraljevstvo, koje se vezuje upravo za događaj u Splitu. Jer je kralj Tomislav 925. na crkvenome saboru u Splitskoj katedrali nazočio kao hrvatski kralj. I to je trenutak u kojem smo mi zapravo dokazali da je upravo zbog Splita i važnosti Splita kao metropolije priznato hrvatsko kraljevstvo. Papin legat je došao i oslovio kralja Tomislava kraljem, dakle kao suverena u hrvatskim zemljama. Ali ovo je meni jako. I grad Split tome uopće nije pristupio. Ja sam uspio sa svojim prijateljima, sa Maticom Hrvatskom i sa Družbom braće Hrvatskog Zmaja predložiti to pri kraju prošlog mandata u Saboru i to je Hrvatski sabor prihvatio. Država je odlučila sljedeće godine obilježiti 1100 godina Hrvatskog kraljevstva. Grad Split prstom ako nije. Ali ovo mi je jako... I vi meni govorite o kulturi. Pa šta su napravili od kazališta? Koliko je ljudi otišlo iz kazališta? Upravo sam htjela reći da mi je ovo jako ružno zazvučalo i tužno. Kultura je umrla. Da.
Ne može se ništa popraviti. Može. Kako? Neka odu i dadu ljudima koji znaju raditi svoj posao. Još uvijek dolazite u teatar? Niću nikad ni prestati odlaziti. I moja djeca, i moja žena, i ja, i moji prijatelji. Tamo sam od početka. Moja majka, kad sam imao 13 godina, kad je kazalište obnovljeno 79. 80. imali smo premijernu, popularnu pretplatu 1. A žena i njezini roditelji su imali premijernu 1. I onda smo se tamo, moja supruga i ja, susreli. Onda smo zajedno dolazili na kazalište. Ona na popularnu, ja na premijernu. A ovi što dolaze sa besplatnim ulaznicama? Nemate mišljenje, znam da imate. Nema mišljenja. Ja sam bio pretplatnik kad sam bio gradonačelnik. Jer smatram da je to isto kao i nositi kravatu u poštovanje prema nekome kada dođeš. Plati svoju kartu i podupri. Jeste li... E, ali ove godine nisam ja uplatio, nego platila moja čer i moja žena, jer meni organski nije. Nisam mogao podnijeti da ću ja poduprijeti ovu upravu kazališta koja je očajna. Odlazim u teatar, ali na čerino ime. Nisam htio imati svoje ime kao pretplatnik. Gospodine Krstulović, Opara, metro, strahovite gužve u gradu, most. No. O tome se stalno priča, ali nikako da se riješi. Ništa da se pokrene. Ali mi novinari to guramo. Gledajte, a sjećate se kad sam ja o tome počeo govoriti, kad sam pustio master plan i kada smo inaugurirali željeznicu od Splita do Kaštelušića. I onda su mediji krenuli sa napadima da mi je propao plan, da je to bez veze, da to neće nikad profunkcionirati. Smijali su se i moje zamisli, ponovno osvježenoj zamisli o izgradnji mosta Svetoga Duje koji će premostiti Stinice do Brižina i spojiti se na tunel koji se upravo sada probija kroz Kaštila. A oko toga tunela ima sad prijepora brojnih? Ma, postoje prijepori ljudi koji su se opet kasno sjetili kao i ljudi na Trsteniku. Taj tunel nam je potreban, on će nas spojiti i otvoriti drugi ulaz u grad Split. Kao i taj most koji će... Ali prosvjednici kažu da idu do Koštela, da ne ide do Splita. Čuli ste što se priča? Ja sam vidio te projekte, on se spušta nekakvom trasu, ali nije bitno koja se spušta za grad Split, jer ključno je da taj most, odnosno taj tunel je i u državnim dokumentima. Na sjednici vlade koje smo održali ovdje u Splitu par dana prije Svetoga Duje 2018. godine, na početku moga mandata, bilo rečeno da se gradi novi ulaz u Split. Ili on ide livo ili desno, preko ovih ili onih polja, nije moje da o tome odlučuje. O tome odlučuje struka i projektanti. Ali je bitno da on dođe do Brižina, ta cesta, i da premostimo Kaštelanski zaljev. Ali zašto toliko godina treba? Jer je tome potrebno dugo godina, a i zbog toga što ne postoje jedinstvo u našem gradu. Recimo, naš gradonačelnik se s time ne bavi, nije priredio potrebne dokumente. Nisam vidio da odlazi u Hrvatske ceste u kojem se ja stalno dežurao. Imali smo problem i imamo dan danas problem sa vlastima u Kaštilima. Vi ćete mi reći što su HDZ-ovci. Jesu, ali imaju nekakve svoje... Oni imaju svoje ideje. Ja se uopće ne slažem sa gradonačelnikom Kaštila koji oteže oko odluke o jednoj od četiri ponuđene trase železnice do zračne luke. Direktor zračne luke je meni još tada kazao samo dovedite vlak, zračna luka će sama izgraditi kolodvorsku zgradu za vlak koji je potreban. Zašto ništa od toga zbog nije toga, ostvareno? Zbog toga jer smo kampanilisti, dakle gledamo svako svoj dio, ne shvaćamo da smo jedna aglomeracija. I druga stvar, gledamo mandatno. Njih ne zanima rad na projektu koji će se realizirati za par godina. I sad se on će se realizirati. Neće se zvati Andrej Masterplan, jer nije ni bitno da se zove Andrej Masterplan. Bitno da se željeznica dogodi. Evo, pred 2-3 dana su otvorene dvije željezničke postaje u Solinu. Jesu, pa su vas vaši HDZ-ovci zakočili? Jesu i oni, jer ne shvaćaju. Neki nisu shvaćali. Ja sam se otvoreno sukobio sa brojnima od njih na županijskoj razini. I ovima u Kaštelima. Kako to riješiti? Snažnom snažnom političkom potporom čovjeku koji će izaći sa svojim stajalištima, kao što sam ja izašao. Ali ja nisam imao snažnu potporu. Zbog čega? Zbog ljubomore? Točno. Zbog splitskog grintanja? Točno. Zbog dišpeta? Zbog onoga ne dam ti gušta? Možda. Sad svi vape za master plana. A kad su ga imali, nije valja.
uključujući i licemjerne tipove iz takozvane struke, koja je bila pozvana na savjetovanje, sudjelovala tamo da bi kasnije pisala bilješke Marijani Puljak kako to treba srušiti. Danas su na plaći u gradu Splitu. Je li licemjerstvo jedna od odlika Hrvata? Definitivno, a ovdje se najbolje vidi. Zašto se ovdje najbolje vidi? Nemam pojma, takvi smo. More, klima, zrak. Ma gledajte, naš je mentalitet takav da je Split najljepši na svitu, da su naše žene najljepše na svitu, da je Hajduk prvak svita, da će pusta Londra kontar Split u gradu. Taj mentalitet gdje smo mi najpametniji, šta će nama neko govoriti, je ostao. Ja sam toga svjestan. Ja zbog toga sam ja inša tiho sa svojim idejama. Nisam ulazio, ja ću ovo, ja ću ono. Ja znam da to izaziva negativni refleks. Očekivao sam od političkih partnera da će shvatiti kvalitetu tih projekata. Oni to nisu shvatili. Oni su to rušili jer su se htjeli dokopati svojih fotelja. Dobili su ih. Je li problem i u neadekvatnom obrazovanju? Sasvim sigurno. Sasvim sigurno. I onoj elementarnoj nepristojnosti sasvim, u kojoj smo razgovarali. Sasvim sigurno. Znači, rekli bi kompleksno, složeno. Kompleksno i složeno. I slojevito. Gledajte, imate 90 km udaljeni Šibenik i 140 km udaljeni Zadar. I 200 kojima smo km se nekad rugali. Udaljeni Dubrovnik. Koji su procvitali. Isti mentalitet, sličan mentalitet. Ali idu naprijed. Očito nešto drugačije, ipak. Tako je. Gospodine Krstulović Opara, sanjate li svoj Split onako kao gradonačelnik, kao što ste ga sanjali? Gledajte, ajmo ovako. Nisam ja drugačije promatrao svoj Split kad sam bio gradonačelnik nego što sam ga promatrao prije ili poslije. Ja nemam rezervnog zavičaja. Meni je Split sve jedino što imam. I moje ženi i njezinoj familiji isto. Tu želim dizati dicu. Tu mi dica rastu. Nadam se da će oni podigni svoje obitelji. Hoće li se baviti politikom? Neće, oni? Neće. Sigurni ste? 100%. Temeljem iskustva? Ne temeljem iskustva. Oni su mladi ljudi koji su izabrali svoje struke i ja sam ponosan na njih. Pa imali ste i vi svoju struku. Jest, ali to su bila vremena kad je trebalo graditi državu, graditi i osloboditi se od komunizma. Ja sam tada dobio poziv, osjetio sam se potrebnim i to sam odradio uz veliki ponos. Dan danas na to sam ponosan, na tu ulogu 90. godine. Danas oni, hvala Bogu, više tu taj posao nemaju. Danas je Hrvatska, ajmo to reći, arheološka činjenica, priznata, integrirana, prosperitetna zemlja u Europi, koju se ljudi rado doseljavaju, u kojoj se živi nikad bolje. Ima puno onih koji će reći ne valja. Uvijek je bilo nezadovoljnika i bit će nezadovoljnika. Ali usporedite, gdje smo bili pred 10 godina, gdje smo bili pred 20, gdje smo bili pred 30 godina. I gdje ćemo biti za 10 godina. Ja kad sam zapošljavao kao direktor u muzejima Ivana Meštrovića mlade ljude, kao kustose ili kao suradnike, pitao sam im između ostalih pitanja, molim te, kolegice, recite nam gdje se vidite za 5 godina. Nisu znali odgovoriti. Oni koji su znali gdje se vide za 5 godina, oni su dobili šansu i počeli raditi kod nas. Dakle, moramo učiti ljude, promatrati unaprijed. I svaki potez kojega danas radimo, moramo znati da se taj potez reflektira na ishod svoga cilja za 5 godina. Kada tako počnemo funkcionirati, onda će našem gradu biti bolje. I od tuda, moji snovi vezani za Split kao mladića, kad sam 90-ih ušao u politiku i sada kao zrelog čovjeka, su intenzivni. Intenzivni, isto intenzivni. Sa velikom željom da pripomognem, mentoriram mlađima i ljudima koji će taj posao nastaviti raditi na kvalitetan i ispravan način. Tu sam. Je li ima takvih koji žele te mentorirati? Tomo Šuta i njegova mlada ekipa. Siguran sam da će uspjeti jer oni znaju. Oni znaju raditi svoj posao i oni vole ovaj grad. O tome će odlučiti građani Splita. Vjerujem da hoće. Gospodine Opara, hvala vam na gostovanju. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, bio ovo još jedan konsenzus. Vidimo se za 7 dana u istom terminu. Moj gost večeras, gospodin Andro Krstulović Opara, saborski zastupnik HDZ-a i predsjednik saborskog odbora za vanjsku politiku. Hvala vam što ste bili s nama i ostanite uz program Televizije Dalmacija.